Pozdrav, filmovi ukratko ovdje. Danas za vas radimo rezime filma iz 2022. godine pod nazivom In Our Prime. U najprestižnijoj srednjoj školi u Južnoj koreji gdje se uklapa 1% ljudi, Han Yiwo ne uspjeva da se uklopi. On je bio najpametniji učenik u svojoj staroj školi, ali ovdje je on okružen genijalcima. On je na jedan korak da bude najgori u razredu, pogotovo u matematici, koja se smatra najvažnijim predmetom kako bi otišli na koleđ. Ostala djeca iz razreda su bogata pa oni sebi mogu priuštiti dodatne časove, ali Yi je na studentskoj pomoći i ne može da sebi priušti takve stvari. Njegov učitelj matematike, gospodin Kim Jong-ho, podsjeća ga da ove ocjene neće biti dovoljne da ode na prestižni koleđ i kaže Ji Wu da smatra prebacivanjem. Jedne noći Ji Wu-ovi drugovi iz razreda mu daju novac da se iskrade i da odnese nešto gritska lica i alkohola za sve. Ali na putu nazad Jivu Wu je uhvaćen od strane noćnog čuvara, Lee Haksunga, Sljedećeg jutra gospodin Kim pokušava da ga natjera da prizna ko je još bio dio plana, ali Yi Wu cijeni lojalnost i ostaje tih. Ovo privuče pažnju učenice iz razreda Park Boram, ali također biva izbačen iz pavonice. Nakon časa njegovi prijatelji iz razreda pokušavaju da mu daju neki novac kao zahvaljenje i bivaju šokirani kada čuju da Yi Wu ne želi zato što su prijatelji. Oni diskutuju mogućnost donošenja kasno noćnih grickalica ali drugom rutom, ali ovo je nemoguće pošto je Haksung počeo raditi kao čuvar. Oni ga nazivaju komi oficer zato što je on sjeverno-koreanski izbjeglica. Kasnije, Haksung Sung odlazi da vidi svog doktora koji mu govori da radići kao noćni čuvar nije dobro za njegovo zdravlje i što se ostavlja na tablete za spavanje jer to može oštetiti njegov bioritam. Haksung ga podsjeća da je to jedini posao koji on može dobiti kao izbjeglica, pa jedino ukoliko mu doktor može srediti negdje neku poziciju, on će prestati uzimati tablete. Kasnije, Haksung se vraća u svoj usamljeni apartman gdje on provodi svoje vrijeme hranići kornjače i pijući mlijeko od jagode i igrajući sudoku. Sljedećeg dana Ivo je izbačen iz pavonice. Boram ga zeza na njegovom putu vani, govoreći da ona misla da on može biti nešto više od luzera, ali ispostavlja se da je u krivu. Nekoliko sati poslije, Yi se vrati u apartman porodice, koji čisti prije nego što se njegova majka vrati kući. Ona je udovica koja je uvijek naporno radila kako bi ga odgojila i ona je veoma ponosna što vidi svog sina u tako važnoj uniformi. Nema srca da kaže da mu treba mjesto da prespava, te Yi Wu kaže mjesto toga da je došao samo da je vidi i da se mora vratiti u školu što prije. Počinje padati kiša na njegovom putu nazad, pa Yi Wu pokuša da se sakrije u školskom napuštenom laboratoriju, ali on je pronađen od strane Sunga. Čuvar se osjeća loše kada čuje da Ivu nema mjesta da prenoći, pa ga pozove u svoju kancelariju. Dok Ivo spava, Haksung pronađe veoma tešku matematičku zadaću koju Jivo nije mogao završiti. Čim se sunce podigne, Haksung izbacuje Yivu a napolje. Dječak odlazi na čas iz matematike i biva šokiran kada pronađe zadaću koju je uradio Haksung i ne samo to, svi odgovori su potpuno tačni. Bo Ran primijeti ovo i želi da Ivo pokaže ovo nastavniku, ali on joj kaže da šuti. Nakon časa Ivo odlazi da se zahvali Haksungu za pomoć i pita ga da ga nauči kako to da radi, ali Haksung ga samo izbaci na polje. Kasnije, u prostoriji za učenje, Ivo upričuje čak i svoje drugove iz razreda da imaju probleme sa rješavanjem ovakvih matematičkih zadataka, što inicira koliko je Haksung specijalan. Ivo ga počinje pratiti u okolo, moleći ga da ga nauči, ali Haksung obraća pažnju na njega. Jedno poslije podne dok iznosi smeće priča je nastavnike kako priča o studentima sa socijalnom pomoći i inferiornijim kompleksima, a kim uračuna je i voa na listu kada mu ivo opet priđe da ga pita da ga uči Hak Sung mu govori da je bolje da se prebaci i da samo sažaljenje nije značka koju treba nositi zato što te veže za tragediju ivo objašnjava koliko ljutitim ga čini to što drugi imaju prilike koje on nema pa Hak Sung posustani i prihvati da ga nauči on samo zatraže od ivoa da ga plaća sa mlijekom od jagode Sljedećeg dana haksung posjeti svog prijatelja angrije Chola koji mu je pomogao da dođe u južnu koreju zato što on radi kao seolov južnokoreanski vod za podršku izbjeglicama zajedno oni igraju društvene igre i pričaju o životu i kada G. Cold dadne lampe koje je trebao kao poklon, Haksung insistira da plati za njih zato što nije došao u zemlju da ima dobrotvorne svrhe. Kada noć padne, Haksung ostavlja lampe unutar napuštenog laboratorija kako bi mogao učiti Givu u tajnosti. Postoje tri pravila koje Givu mora pratiti. Pod jedan, nitko ne smije znati za ove časove, pod dva, nema drugih pitanja osim matematičkih i pod tri Haksung će ga učiti matematiku, ali ne želi da čuje išta o ocjenama i testovima. Nakon što Yi obeća da će pratiti sva pravila, Haksung mu daje prvu vježbu, pronaći prostor u trokutu. Yi rješava brzo, nagovještavajući da je ovo srednjoškolski problem, ali Haksung mu govori da je u krivu pa nacrta čitav krug oko trokuta. Osjećajući se izigranim, Yi misli da nije fair jer Haksung mu je dao pogrešno pitanje, ali Haksungova pojenta jeste da pristupa rješavanju zadatka na pogrešan način. Da, pronaći odgovor jeste važno, ali shvatajući šta je pitanje, to je čak još više važnije. Matematika je obični proces pronalaženja rješenja. Kada Yi Wu pokaže shvatanje koncepta, Hang Sung to nazove Epsilon, dok ima prisjećanje na mlađeg sebe i prijatelja kada su dobili luksuznu hemijsku kao nagradu za akademski uspjeh. Epsilon znači mal i beznačajan, čak i trivialan. Nakon što je čas gotov, pošto Yi Wu još uvijek nema mjesta gdje će otići, Hang Sung mu dozvoli da ostane sa njim. Ivo otkriva da Haksung voli slušati klasičnu muziku na starom playeru za kasete, pa oni priča o klasičnim kompozitorima neko vrijeme, što pomaže Haksungu da izbjegne i Ivo ovo pitanje o prošlosti. Kaseta je dotrajala i ima lošu kvalitetu zvuka, pa Ivo pušta muziku na svom telefonu, kvaliteta koja fascinira Haksunga i pomaže mu da zaspi duboko po prvi put poslije dužeg vremena. U stvari, on ostaje u krevetu do kasno sljedećeg jutra i kada se probudi, Jivo je već otišao na nastavu. Gospodin Kim ima neke važne novosti za svoje učenike matematike. Umjesto da imaju završni ispit, njegov razred će prisustvovati prestižnom Pitagorinom matematičkom takmičenju koje se računa kao njihov test. Tineđeri nisu sretni zbog ovoga zato što oni imaju samo dva mjeseca za vježbu, ali gospodin Kim očekuje da svi osvoje zlato ivo se viđa sa haksungom svaki dan za časove matematike ali Boran počinje primjećivati kako često ivo kupuje mlijeko od jagode skoro kao da je ovisnik Jedne večeri postoji jedan specifično težak zadatak za koji Ivu mora znati tehniku za rješavanje, ali Haksung objasni da on očekuje da on to sve uradi manuelno. Tri sata poslije Yi Wu uspjeva riješiti, pa mu Haksung pokaže nešto specijalno. Popularni matematičar Ben Han je izračunao 38 decimala kvadratnog korijena od dva ručno kako bi postao intimniji sa procesom rješavanja, što ne možeš uraditi samo ako zapamtiš formulu. Ovo je veoma korisno kad dođe do boljeg razumijevanja matematike. Haksung odbija reći IVu ukoliko je odgovor tač ili ne, zato što je njegova domaća zadaća da to otkrije sam. To je zapravo posao matematičara. Dok sedmice prolaze, Ivo postaje bolji i bolji u matematici svakog dana. Jedno popodne on prima neke devastirane novosti. Njegov bliski prijatelj i kolega sa liste socijalnih studenata je prebačen nazad u njegovu staru školu, priznavajući da dolazak ovdje nikada nije ni vrijedio. Sada Ivo dolazi do razmišljanja šta on da uradi sa svojom situacijom i Boran pokušava da ga presluša, ali on osjeća da ga ona ismijava tako što govori da su oni u istoj situaciji kada ona zapravo bogato dijete. Njihov razgovor je prekinut kada je njena majka došla da je pokupi. Kada oni uđu u auto, majka grdi Boram zato što se druži sa momkom koji je na socijalnoj pomoći. Boram je zapravo također na socijalnoj pomoći zato što su njeni roditelji razvedeni, ali joj ona uopšte nije potrebna. Njena majka je također grdi jer sluša pijanu muziku zato što ona želi da se Boram koncentriše na njeno učenje, pa je ona zaposlila gospodina Kima kako bi bio njen privatni nastavnik što je ilegalno kasnije te noći ivo govori haksungu u vezi njegovih prijatelja i upita se ukoliko bi se trebao i on također prebaciti haksun ga ohrabruje da ne odustaje i podsjeća ga da najvažnija stvar za uspjeh nije inteligencija nego hrabrost da istraješ do kraja kako bi dokazao svoju poentu on pokaže i ivu zadatke koje je ispravio iako je tamo nekoliko grešaka u finalnom rješenju dječak je naučio pravilan proces rješavanja istih te iste noći i ova suspenzija završava pa se on vrati u spavonicu, ali on priznaje da mu nedostaje dijeliti mjesto sa Hak Sungom. Sljedećeg dana Boran poklanja od jagode sa bilješkom izvinjenja i kada on biva ometen, ona ga prati do napuštenog laboratorija i otkriva njegovu tajnu. Nakon što se zahvalila Haksungu zato što se pobrinuo Yi Wu, ona ga upita ukoliko ona može doći sa vremena na vrijeme i Haksung Sung prihvati sve dok ona drži tajnu sa sobom. Boram ga također nazove Komi Officer i ovo zbuni Haksunga. Sunga. On jeste možda iz Sjeverne Koreje, ali on nikada nije služio u vojsci. Iz nekog razloga njega nije briga da objašnjava, te je bio zauzet u tom trenutku primijeti grupu studenata koji se šunjaju oko kampusa ali tako što je nuče šta se desilo sa IV-om zadnjeg puta haksung odluči da ne uradi ništa povodom toga sljedeće večeri i Wu upita haksunga zašto je on učio matematiku toliko puno on objasni to na prvu on je to uradio radi školarine i budućnosti njegove porodice ali što je više učio o tome i više ljepote pronalazio pa se zaljubio u nju Onda oni pozovu Boran da se pridruži Haksungu kod pijana da je on može naučiti jedan mali cool trik, dodjeljivanje noti na svaku cifru. Njih dvoje naprave predivnu melodiju tako što odsviraju broj pi. Tokom sljedećeg matematičkog časa ivo ispravi odgovor gospodina Kimana na za zadatak koristeći logiku Haksunga koji ga je naučio o netačnom pitanju. Kako god, gospodin Kim ga grdi zbog toga. Odgovor možda jeste tačan, ali to nije ono što je ispitač htio. I to je jedina stvar za koju studenti trebaju brinuti, dajući soluciju koja je očekivana, a ne onu koja je tačna. Sve je do tehnike testa, ali Ivu ne prihvata ovo i odgovara da će on još uvijek davati tačan odgovor na testu. Smatrajući ga nepristojnim za takav stav, gospodin Kim ga natjera da stoji ispred učionice do kraja časa. Nakon toga, Ivu informiše gospodina Kima da se on neće prebacivati. Poslije podnije tokom Hak posjete, Gi Chol mu daruje pametni telefon kako bi ga lakše pronašli. Hak ga srećom pokazuje u kasnije i dječak ne može pomoći da on ne čita duge teze na malom ekranu kako bi pomogao, Jivu upita druga iz razreda da se ušunja u kompjuterski laboratorij kako bi isprintao čitav dokument i dao ga Haksungu. Sljedećeg dana je Pitagorin test. Jivu odlično radi zahvaljujući Haksungovim časovima dok Bo Ran počinje veoma dobro tako što se sjeti muzike, ali ona uskoro postane isfrustrirana. Pritisak je preuzme i ona na kraju izlazi iz učionice bez da je završila ispit. Njena majka je tjera da ostane kod kuće zbog sramote i laže školi, govoreći da će ona otići na putovanje. Kada Ivu pokuša da je kontaktira, sve njegove poru su ignorisane. Popodne, Yi Vo i Haksung odlaze na klasični koncert za kojim je Boram dala besplatne karte jer kompanija njene porodice sponzoriše to. Boram se ne pojavi, ali makar Haksung uživa toliko da biva taknut do suza. Nakon toga Haksung pozove ivoa da večeraju kod njega, što tjera ivoa da shvati da je ovo prvi put da vidi Haksunga kako jede. Te iste večeri neko izlika Pitagorin test na internetu što čini nevolju za nastavnike koji sada moraju pronaći studenta koji je to uradio ukoliko ne žele da ih edukacijski odbor otpusti. U međuvremenu Ivo i Haksung odlaze do radnje sa knjigama kako bi kupovali malo i stranac prepozna Haksunga. Ovaj čovjek također dolazi iz sjeverne korije i poziva Haksunga sa doktor, sjećajući ga se od dana kada je Haksung učio razreda na Univerzi na koji je on išao. Ovaj čovjek također zove Haksunga poznati matematički genije i misli da je Yi Wu njegov sin, što ih dovodi u nezgodnu situaciju. Haksung zahvaljuje čovjeku na sjećanju i ubrzano napusti ranju negirajući odgovoriti na Yi Wu ova pitanja. Kada ode kući, Haksung se sjeti dobrih vremena koje imao sa svojim sinom Li Taj Jenom, kao što su večerali zajedno, uzeli kurnjaču i kupili mlijeko od jagode zato što je to bilo Taj Yenovo omiljeno piće. Sljedećeg dana neke važne novosti se pojavi na TV-u. Riemannova hipoteza, jedan od najvažnijih matematičkih problema, će upravo biti rješen od strane poznatog sjevernog koreanca koji se zove Lee Hak Sung. Za sada pregled još uvijek traje od strane naučnog odbora. Profesor na TV-u priča priču kako on prisustovao u matematičkoj olimpijadi kada je bio dijete i tada je upoznao Hak Sunga koji je prezentovao sjever dok je Oh prezentovao Južnu Koreju. Njima obojici je data luksuzna hemiska od strane poznatog matematičara i Oh je još uvijek ima do tog dana oboje Gi Cho i Yi vide novosti i Yi pronalazi Hak Sunga da ga pita o tome. Kako god, Hak Sung se iznervira i govori mu da više nikada ne spomeni Riemanovu hipotezu. U vremenu, gospodin Kim ima probleme sa incidentom testa zato što je njegova reputacija na liniji, ali kada radnik preklada opet nadzorne kamere nakon što je neki student prenio neke priče, on pronađe svoju utjehu. Sljedećeg dana gospodin Kim pozove Yi Voa kako bi mu pokazao snimak njega kako se šunja iz kompjuterskog laboratorija sa nekim isprintanim listovima u rukama. Ivo pokušava objasniti da je to nepovezano, ali on nema načina da to dokaže. Između dokaza trake i činjenice da je on magično postao bolji u matematici za nekoliko mjeseci nikomu mu neće vjerovati, pa gospodin Kimu ponudi dogovor. Ukoliko prihvati transfer on ga neće optužiti u javnosti. Nažalost, trač da je Ivo likovo testove dolazi do svačijih ušiju i boram se uznemiri zbog toga zato što ona zna da to nije istina. Gichol ima neke svoje sobstvene probleme također. Sjeverna Koreja je ljuta zato što Južna uzima Haksungova dostignuća, posebno od kada su ova istraživanja povezana sa vojnom enkripcijom, pa NIS želi da Gichol nagovori Hak Sunga da se pojavi na TV-u kako bi račistio svoje namjer. Haksungovo ime je svuda po novostima sada i stari kolega ga posjeti kako bi ga nagovorio da se vrati u Sjevernu Koreju zajedno. Ipak stvari se prokrenu kada mu on prizna da ga on to pita zato što kada bi ga vratio i on bi dobio svoj oprost i to ga uspjeva samo da iznervira zato što je spomenuo što se desilo sa njegovim sinom. Gichol posjeti Haksunga kako bi mu se izvinuo zato što nije bio u mogućnosti održati NIS dalje od njegovih leđa ali Haksung je još uvijek zahvalan za sve ove godine zaštite dok se haksung pakuje da napusti grad Gi Chol mu vrati dokument sa njegovim istraživanjima koje je haksung pokušao baciti prije mnogo godina i Gi-chul ih je spasio jer je mislio da su veoma vrijedne da bi se bacile u tom momentu Yi-vo stiže također ali on odluči da ostane ispred kada čuje galamu Haksung je ljud zato što su njegova istraživanja koštala života njegovog sina, pa on odbija da ih stavi na TV. Nakon što Gichol odi, Yivu pokuša da priča sa Haksungom, ali stariji čovjek se istresa na njega, odbijajući prihvatiti da su išta bliže osim učitelja i studenta. Nakon toga Yivu dobija poziv od do uznemireni Boram, koja ne razumije zašto on pušta da se izvuku samo tako, ali on joj samo kaže da je gotovo i prekini. Umeđu vremenu, Haksung stiže na autobusku stanicu i kada umisli da je vidio sinovo lice na strancu, on se počinje sjećati te i noći kada je taj i on umro. Nakon što je on ušao u tuču branići kolege izbjeglice, taj i on počinje da se raspravlja sa njegovim ocem, optuživajući ga da je pobjegao u Južnu Koreju zbog sebičnih razloga zato što je to uradio kada je njegova mama bila bolesna i imala tuberkulozu. Hang Sung insistira da je to uradio kako bi dao svom sinu bolji život, ali ta i ona govještava da radijeći obične poslove i biti tretiran kao prašna je bilo dosta dalje od boljeg života za učenika. Nakon što je poželio svom ocu da uživa u svom životu sa matematikom kao svojim društvom, ta je i on bježi i pokušava da se vrati u Sjevernu Koreju plivajući, ali on je upucan na viđenju od granične patrole. Nazad do Ivoa, a on se u njegovu kuću kako bi iskoristio mamin pečat na papirima za transfer dok ona spava. Sljedećeg jutra on predaje papire gospodinu Kimu koji mu govori da je uradio pravu stvar. Haksung se krije u hotelu dok ga Gi traži kako bi ga odveo na TV show i on je iznenađen kada dobije poziv od Bo Ram govoreći mu o Ivu ovom transferu. Tok poslje podneva je ceremonija Pitagorine nagrade. Ivo je na svom putu ka škole, ali Bo Ram odjednom stiže i vuče ga za sobom da auditorijuma tako što ukrade njegove stvari. Profesor Oh otvara ceremoniju sa govorom o njegovim skorašnjim dokazanim teorijama i tog momenta Hak Sung se odluči da umješa, tako što užurban ode do škole nakon što je oslobodio Kornjaču u rijeku. On predstavi svoju olovku kao dokaz svog identiteta, po profesor Oh ga dočeka sa otvorenim rukama i dozvoli mu da ima govor također. Nakon što je rekao šalu o svom poslu kao čuvaru, Hak Sung priznaje da je on taj koji je naučio Yi matematiku i prezentira isprintane teze kao dokaz da on nije likovao testove. On također otkriva da je tu bio gospodin Kim koji je likovao testove svojim privatnim studentima, što čini gospodina Kima ljutim i on napuštao sramoćen. Onda Hak Sung podijeli dio svoje priče. On je izbjegao iz Sjeverne Koreje kako bi mogao studirati matematiku kako treba, zato što je njegova vlada koristila njegovo istraživanje kako bi pravili oružje. On želi da njegova matematika bude korištena za pronalaženje poslova i stvaranje boljih kolega, ali takva pohlepa ga je koštala njegovog sina. Haksung je osramoćen svojim postupcima, a ipak Ivu ga nikada nije vidio na taj način i ostao je lojalan svojoj tajni sve do kraja čak i da ga je koštala budućnosti. Plačući, Haksung se izvine i zahvali Yi Wu zato što mu je vjerovao i takav govor čini Gi Chola koji sluša ovo čitavo vrijeme da ode bez da uopšte pita o vezi TV intervjua ali ipak on sačeka Haksunga ispred kako bi mu ponudio vožnju. Nakon što je bacio pametni telefon koji mu je dao, Gi Chol otkriva novo iznenađenje za Haksunga, Novi legalni pasoš koji označava Haksunga kao stanovnika Južne Koreje i karte za njega da napusti grad tako da ga NIS ne može pronaći još neko vrijeme. Gi će vjerovatno dobiti otkaz zbog toga, ali on misli da je vrijedno. Neko vrijeme poslije, Gi posjećuje Yi Vua kako bi mu dao poklon koji je Hak ostavio za njega poznatu olovku i prvu skicu teza. Tri godine kasnije, Jivu i njegove kolege posjećaju prestižni Oberwolfach istraživački institut za matematiku. Haksun gradi tamo sada i ga iznenadi sa mlijekom od jagode i zagrli ga prije nego zaroni u duboki razgovor o matematici. Subskrabujte se ako želite još ovakvih videa, uključite notifikacije i ostavite like. Hvala vam na gledanju.